top formu sam skoro godinu dana, sljedeći mjesec će otprilike biti godina dana kako vježbam u top formu. Počela sam sa pilatesom, ponedjeljkom i srijedom. I kako sam vidjela da mi je predugo opet čeka do ponedjeljka, sa našom trenericom Marijom sam se dogovorila za teretanu. Marija me vodila mjesec dana, vidjela sam da mogu i nastavila sam u teretani. Tako da sada vježbam 3 puta tjedno, ponedjeljak, srijeda i petak. Dakle, osobe u top formu su vrlo drage, simpatične, uslužne, uvijek nasmijane i da sam išla bilo gdje, ja mislim da to ne bi našla. I definitivno, dok god budem mogla vježbati, ostajem u top formu. Međutim, otkad sa kralježnicom i koljenima, međutim, otkad vježbam u top formu, vidim da je to stanje poboljšano. Gotovo da i ne osjetim hod po stepenicama, probleme koje sam imala. Izgubila sam na kilaži, premda nisam redovita na vagi, ali vidim po odjeći. I to mi sve čini zadovoljstvo. I svima bih preporučila, pogotovo osobama u 3. životnoj dobi, da se pridruže vježbanju. Osjećat će se puno bolje, pogotovo ako dođu u top formu.